Dobar večer, poštovani gledatelji, dobrodošli u još jedne vijesti Dubrovačke televizije. Pogledajte što smo vam za ovaj put izdvojili. Županijska lučka uprava traži rješenje, vlasnici plovila skeptični. Naš je prijedlog da dio ljudi prebaci se na sidrište gdje se može, naravno osigurali bi to nekom našem trošku. Gradonačelnik isprobao nove autobuse. Mi smo se odlučili danas, simbolički dan žena, da pustimo pogon 18 novih autobusa i da bude besplatno prevoz. U potrazi za pravim cvijećem na Gruškoj placi. Moram kuha danas i ručak spreman. Evo. Riba je doma, kupus podulje i to treba dočekati se. A da bi bilo komplet mora se sve, ne možete samo sa cvijećem. Nakon dva prosvjeda na Lapadskoj obali zbog postavljanja ograde i oduzimanja vezova za barke iz Županijske lučke uprave, konačno su se sjetili održati sastanak s vlasnicima plovila. Na prvom sastanku s predstavnicima Županijske lučke uprave pojavila su se samo četvorica vlasnika plovila. Ostali nisu došli iz vrlo jednostavnog razloga. Nisu dobili poziv. Pa nije baš bio sastanak, zato je samo jedan vlasnik barke pozvan. Mi smo se preko njega pridružili, znači ne može se to nazvati nekim sastankom i veliki pritisak se vrši na svakoga pojedinca pojedinačno da makne svoju barku. Ravnatelj Županijske lučke uprave iznio je moguće rješenje problema. Naš je prijedlog da dio ljudi prebaci se na sidrište gdje se može, naravno osigurali bi to nekom našem trošku, da nađemo neko prijazno rješenje. A evo gdje bi točno premjestili barke? Pa radi se o nekakvih 15-20 baraka, premjestili bi ih u onaj dio Batale gdje od fakulteta prema dvorcu Sorkočević na dio sidrišta na neki način da im pomognemo u tom nekom privremenom smještaju. Evo, to je ono što možemo ponuditi sa naše strane. Međutim, vlasnici barki nisu zadovoljni predloženim. Ne traži se neko konkretno rješenje i imaju neka velika obećanja ako pomaknite ovo i velike planove, ali ne davaju nikakvu garanciju, sve temelje na nekome usmenome dogovoru. U cijelu priču uključio se i saborski zastupnik Maro Kristić, koji je na posljednjem prosvjedu dao podršku vlasnicima barki te ujedno iskoristio priliku kritizirati svog dugogodišnjeg poslodavca Županiju. Lako je dolaziti na prosvjede i prozivati, no je li mogao što napraviti dok je bio zaposlen u Županiji? Što se tiče nadležnosti upravnog odjela kojemu sam bio na čelu, mi smo još prije par godina odradili sve administrativne pretpostavke da se može izgraditi i luka nautičkog turizma i komunalna lučica. Dakle, ono što je bilo u nadležnosti mog odjela, to je utvrđivanje granica lučkog područja, to smo mi odavno osigurali. Nadležni po dobrom starom običaju peru ruke i prebacuju lopticu odgovornosti, no vlasnici barki neće odustati. Nastavak ove priče sigurno ćemo gledati vrlo uskoro. Gradonačelnik Andro Vlahušić i direktor Libertasa Đuro Deranja povodom Dana žena uživali su s građanima u vožnji novim autobusima. Gradonačelnik Andro Vlahušić i direktor Libertasa Đuro Deranja iskoristili su dan žena i uživali s građanima u vožnji novim autobusima. Mi smo se odlučili danas, simbolički dan žena, da pustimo pogon 18 novih autobusa i da bude besplatno prevoz. Libertas više nije stara tvrtka. To je jedna sad potpuno nova tvrtka sa nabavljenih više od 30 autobusa u zadnjih godinu i po dana. Pomlađeni Libertas uz nove autobuse može se pohvaliti i mnogobrojnim dodatnim projektima. Ukupna vrijednost tih autobusa je 3 milijuna i 600.000 eura. Pored toga, mi smo prošle godine nadogradili postojeći tarifni sustav, tako da imamo nove aplikacije, koristimo novu tehnologiju za obavijesti putnicima. U tom dijelu tehnologije ne zaostajemo za drugim gradovima ni razvijenih zemalja Europe i tako dalje. No ni tu nestaju planovi za razvoj javnog gradskog prijevoza u Dubrovniku. Napravit ćemo još dodatna dva otvorena kabrija autobusa koja će voziti značajnim dijelom između Gruža, terminala i Pila, zato što Libertas želi preuzeti u cijelosti shuttle prevoz, jer onda ide preko Boninova, ne je velika gužva. Novi autobusi, informativni sustav i ostali planovi zasigurno će zimi osigurati ugodnu gospodarsku vožnju na toplome, a ljeti ubrzati i rasteretiti javni gradski prijevoz.
Jutros je na pijaci malo tko tražio voće ili povrće, ali se zato dobro gledalo koji buket ili cvijet kupit boljoj polovici za dan žena. Šareni banci prepunji cvijeća punili su se i praznili cijelo jutro. Uz odabir savršenog poklana neki su se prisjetili i obilježavanja dana žena u nekim minulim vremenima. Nekad davno je bilo to puno više. Puno ljudi su držali do tega do dana žena. Sad kak sam u mirovini slabo, to nema. Ja sam se rada, bilo je nešto, onda je poklona izleta i to je bilo. Moja čir, krasne čestitke pisala, cvijeće lijepila ono ko u herbar, krasno. Iako je nekima bilo bolje prije, postoje i oni kojima ovaj dan predstavlja nešto posebno i više od pola stoljeća. Ja otko znam za se, ja vas da cijenim ovaj dan. Za mene ovo je jedan lijepi, veseli dan, zato što se radi o ženama, ja inače volim žene. Po meni se ni izgubio, a ne znam po koga se izgubio. Ja sam 73 godine imam, ja sam ga uvijek dan žena 8. mart slavila. Pošto ja živim sa cvijećem, onda živim i sa ženama. I onda je to sasvim normalno, je? Dubrovački kavaliri pripremili su cvjetna, ali i druga iznenađenja za svoje dame. Kupujem supruzi, kupujem mami, tako, ali imam sinčića kojemu ću ruke dati to, pa će im onda on to uručiti, to će sigurno biti još draže. Susjedama dobro, imam krasne, fine susjede i moram ih tretati malo ovako. Nije to samo danas, nego kad god se nađe lijepa ruža. Moram kuhati danas i ručak spreman, evo, riba je doma. Kupus podulje i to treba dočekati se. A da bi bilo komplet mora se sve, ne možete samo sa cvijeće to zamaskirati. Ruža, karamfil, cijeli buket ili pak ručak nije ni bitno, jer oko nekih stvari složili su se svi. Za dan žena nije važno što se kupi, nego je važno da se žene stima na taj način. Dan se donese buket i da se pođe nobi, da se čestita i tako. I trebalo bi da i sreće tako biti, jel tako, više dana da se poštivaju žene i cijenu i tako, a ne samo taj dan da bude. Pravi dubrovački gospari cijene i poštuju žene tijekom cijele godine, ali većina je na današnji dan s place otišla s cvijetom karamfila, ruže ili omanjim buketićem za one posebne dame u njihovim životima. I predstavnici gradske vlasti obilježili su dan kad se slave ekonomska, politička i društvena dostignuća pripadnica ženskog spola. I dubrovačka vlast obilježila je dan žena. Dijelile su se ruže, a nakon višednevne kiše i sunce je odlučilo propisno zasjeti. A kako je dan prije svega radni, evo kako ga provodi dama među političarima. Radno. Zapravo danas je ovaj dan, možemo ga nazvati dan sjećanja, dan podrške, dan čestitki. Evo ja sam danas naravno radno. Počela sam ujutro sa danom sjećanja. Naime, moramo se danas prisjetiti svih žena koje su kroz povijest, bez obzira na sve prepreke koje su im stajale na putu, ipak podigle glas, podigle glavu, tražile zapravo svoj glas. Zamjenica gradonačelnika je prokomentirala i položaj žena u gradskoj administraciji. Kod nas ja mislim da su žene zadovoljne. Ne mogu reći, bar se tako čini, nije bilo nikakvih prigovora. Ima dosta žena, ako ćemo gledati po nekakvim brojnošću, i mislim da su zadovoljne. Zapravo trebalo bi pitati njih, ali ja mislim da su žene kod nas u gradskoj upravi zadovoljne. Prvi čovjek grada koji je danas u drugom planu primio se posla i poklonio cvijeće Dubrovkinjama i gošćama koji su došli u grad. Ovo je znak mene osobno, grada Dubrovnika, da jednostavno i na ovakav simbolični način želimo potaknuti i raspravu i želimo potaknuti da žene stvarno kako u gradu, ali tako i u cijeloj Hrvatskoj, pa i u svijetu dobiju mjesto koje im je pripada, a to je najmanje ravnopravnost muškarcima, u mnogo čemu kao nositelji obitelji još i više. O položaju žena u gradskoj upravi gradonačelnik kaže. U gradskoj upravi je veći broj žena nego muškaraca, dominantno vrijednih, odgovornih, kako u uredu gradonačelnika, tako i u svim drugim službama. A kako dame komentiraju današnje obilježavanje njihovog dana? Pa eto, ugodno iznenađenje, baš sam se iznenadila što sam dobila ružu za dan žena. Čak nisam ni znala da je dan žena do malo prije, tako da sam se baš ugodno iznenadila. Da, nažalost, trebalo bi malo više biti ovi naši ođe. Muški svijet, ne znam što bi rekla, niđe nikoga, ne može se trefi žena sa boketom, osim gradonačelnika. Hvala lijepo. Znači, on je danas najveći frajer u ulici? Svakako. Loše mislim, jer ništa nije organizirano kao u drugim gradovima i u drugim zemljama. Da vi znate kako je u drugim zemljama to organizirano i kako žene dobiju poklone ovoliko cvijeća. A tu je baš zadnja rupa na svirali. Dubrovnik se kao slobodarski grad može pohvaliti jednakim brojem pročelnika i pročelnica. U sastavu gradskog vijeća je trećina žena, dok su u pojedinim uredima žene u izrazitoj većini. Dragi muževi, barem danas nemojte zaostajati za gradskom administracijom jer je ženski osmijeh neprocjenjiv.
Ostajemo i dalje na temi Dana žena. U organizaciji zajednice žena HDZ-a Katarina Zrinski i Dubrovnik u Saločju zrcala Narodne knjižnice grad održana je tribina Položaj žene u suvremenom hrvatskom društvu. Saborska zastupnica predsjednica ove organizacije Sanja Putica govorila je o podzastupljenosti žena na listama te obećala angažirati se po ovom pitanju. Povjerenstvo za ravnopravnost spolova Dubrovačko-neretvanske županije također je obilježilo ovaj međunarodni praznik organiziranjem okruglog stola na kojem se raspravljalo o mnogim činiteljima koji utječu na položaj žena u kontekstu posla, profesionalnog napredovanja i obitelji. U prostorima Udruge slijepih Dubrovačko-neretvanske županije organizaciji službe za promicanje zdravlja održano je predavanje i radionica o pravilnoj prehrani za sve članove i članice udruge. Prisutnima su napravljena antropometrijska mjerenja i određen indeks tjelesne mase, a na radionicu su se mogli individualno savjetovati o unapređenju prehrambenih navika i očuvanju zdravlja. Udruga slijepih svake godine obilježava ovaj dan i iskoristimo prigodu sa Zavodom za javno zdravstvo da napravimo neku radionicu. Evo, vidjeli ste i sami, znači mjerenje masnoće, šećera. Tema je pretilost, tako da većina slijepih se jako slabo kreće, većinom su u kući. Tako da smo iskoristili ovu prigodu barem da žene dođu u udrugu, da se malo družimo i nešto korisno naučimo. Svečanom dodjelom priznanja okrunjena je još jedna uspješna sportska godina u Dubrovniku. Sportska krema Dubrovnika okupila se na tradicionalnoj dodjeli priznanja najboljim sportašima grada Dubrovnika koji je organizirao Dubrovački savez športova. Ovogodišnji laureati su Ivana Šutalo i Pavlo Obradović. Velika mi je čast i zadovoljstvo po treći put ove bit proglašena sportašicom grada Dubrovnika. Mislim da je to najveća čast koju sportaš može općenito dobiti, ne samo u svome gradu, nego i šire. I evo, ja sam zadovoljna prošlom godinom i nadam se da će biti tako i dalje. Uz uspješnu proteklu godinu, Šutalo ima planove i u tekućoj godini. Skupljamo bodove za Rio de Janeiro, malo je ugusto, mislim, treba raditi još uvijek, dosta bodova fali, ali svim snagama i svim silama pokušavamo skupiti da ipak pođemo. Ako ne, onda 2020. u Tokiju sigurno. Paolo Obradović, proglašen najboljim sportašem, iskoristio je priliku za zahvalu svojim kolegama te opisao godinu koja je za njim. Na početku bih se prvo zahvalio svima. Ovo je kolektivni sport, tako da sigurno da je ovo zasluga i koliko je i moja, toliko je i ovih svih drugih igrača, kako iz reprezentacije, tako iz kluba. Zahvalio bih se svima, normalno, nagrada, čast mi je i normalno, a i odgovornost za dalje, tako da izuzetno sam sretan i zadovoljan. Uz Paola i Ivanu, priznanja su dodijeljena Željku Đapiću, košarkašicama Raguze, automobilistima Dubrovnik Racinga te jedriličaru Orsana Tončiju Kordiću. Danas je konačno sunce provirilo kroz oblake. Kakvo nas vrijeme očekuje sutra, doznajte. Sutra će na Jadranu biti djelomice sunčano uz promjenljivu naoblaku, a u unutrašnjosti oblačnije. U noći i prvom dijelu dana mjestimice malo kiše, a u Gorskoj Hrvatskoj, osobito Gorskom Kotaru, bit će susnježice i snijega. Na Jadranu će puhati umjerena, na udare jaka bura istočnjak, podnove Lebita, bit će i olujnih udara. Najniža jutarnja temperatura zraka između minus 1 i 3 na Jadranu od 6 do 9, najviša dnevna na moru i u Slavoniji od 10 do 15, a drugdje između 5 i 10 celzijevih stupnjeva. U našoj županiji sutra će prevladavati umjereno oblačno uz slabo do umjereno jugo. U gradu će sutra tijekom jutra biti umjereno oblačno sa povremenim sunčanim razdobljima, dok bi poslijepodne moglo donijeti više vedrine i sunca. Temperatura zraka neće prelaziti 14 celzijevih stupnjeva. U narednim danima nastavlja se razdoblje promjenljivog vremena uz pretežno oblačno i malu količinu kiše tijekom četvrtka i petka, dok za subotu prognostičari najavljuju pretežno vedro uz temperaturu zraka koja će se kretati oko 12 celzijevih stupnjeva. Nastavlja se postupno oslabljenje vremenskog utjecaja, što će mnogima donijeti olakšanje. Ipak, meteoropati, kronični bolesnici i dalje će osjećati tegobe uzrokovane vremenom, ponajprije glavobolju, umor i razdražljivost. Poštovani gledatelji, hvala vam na vašoj pozornosti. Ostanite i dalje s program Dubrovačke televizije. Srdačan pozdrav!